sa našim plesačima dolaze plesači i pjevači Maori, a također i Samoanci koji pjevaju hrvatske pjesme. Tako da ćete imati prilike ih vidjeti. Veliki događaj za Hrvatsku, veliki događaj i za nas. Mi ćemo ih svakako ugostiti u našoj emisiji. Ja se nadam, jer u prvom redu volio bih da kada budu u Zagrebu, da ljudi iz Zagreba, a poslije toga po Dalmaciji, Zagvozdu, Metkoviću, Korčuli, dođu, isprate i vide hrvatske mladiće pod